SDP je na pulskoj tržnici održao završni skup i konferenciju za medije uoči nedjeljnih lokalnih izbora. Zbog epidemioloških mjera koje su na snazi, to nije bio klasičan skup, nego druženje s Puljanima, gdje su SDP-ovi kandidati za pulsku gradonačelnicu Sanja Radolović i kandidat za istarskog župana Daniel Ferić dijelili fritule i razgovarali s građanima. Medijima se najprije obratila Sanja Radolović, koja je ukratko istaknula glavne točke i projekte iz svog programa koje planira razvijati, najavivši korijenite promjene u gradu ukoliko postane pulska gradonačelnica. U području komunalne infrastrukture planira uređenje pulske rive, obnovu pročelja i fasada te gradnju novih parkirnih mjesta. I ono što mogu obećati da će na Mandraču, koje je sada jedno neuređeno bijelo parkiralište, poluparkiralište, zasijati garažno-poslovni prostor Mandraču, odnosno garažna kuća, koja će sa centrom grada biti povezana novim bežičnim ekološkim tramvajem, a vratit ćemo i revitalizirati i stare željezničke kolosijeke koji će biti povezani i sa budućom industrijskom zonom. Tako je, dobro ste čuli, jedan od mojih prvih poteza biti će izgradnja industrijske zone, budući da ovaj grad nije dobio dugo obećavanu industrijsku zonu, već sve što smo dobili je trgovačka zona i to će se u ovom gradu promijeniti. U planu je i rekonstrukcija zakupa poslovnih prostora u vlasništvu grada, a za poduzetnike predviđa smanjenje komunalnog doprinosa i naknade, te smanjenje prireza. Najavila je dogradnju doma za starije i nemoćne Alfredo Štiglić i sufinanciranje boravka u privatnim domovima, te gradnju poslovnih stanova za mlade. Ono što ćemo svakako omogućiti mladim ljudima, ali i ugroženim skupinama, da ukoliko ne mogu dignuti kredit za kupnju stana kroz program poticane stanogradnje, jer manje više danas mladi, nažalost, u našem gradu rade na ugovore na određeno, omogućit ćemo im nekakvu razumnu ispod tržišne cijene ratu podstanarstva na 10 godina, a onda će im se nakon 10 godina omogućiti da imaju pravo prvootkupa te nekretnine, s time da će im se uračunavati to 10-godišnje podstanarstvo, odnosno rata najma koju su plaćali. Također najavila je gradnju novih vrtića, dogradnju osnovne škole Kaštanjer, izgradnju nove škole na Gregovici, te sufinanciranje radnih bilježnica za učenike. SDP-ov kandidat za istarskog župana Daniel Ferić najavio izgradnju novih domova za starije i nemoćne za koje se mjesto čeka više od 10 godina, te rješavanje pitanja, kako je naveo, ekološke bombe Kaštijuna. Odmah ćemo uspostaviti davno obećani civilni nadzor, obustavit ćemo sve projekte vezano za izgradnju sušione fekalnog mulja i na prvoj sjednici Županijske skupštine, kao i vjerujem na Gradskom vijeću grada Pule, donijet ćemo odluku o zatvaranju Kaštijuna i preseljenju na alternativnu lokaciju. Također najavio i aktiviranje poduzetničkih zona diljem županije. Cilj nam je revitalizirati 42 poduzetničke zone u Istri, da se otvore nova radna mjesta, jer jedino potičući proizvodnju možemo ići naprijed. A na kraju poruku građanima uputio SDP-ov kandidat za zamjenika pulske gradonačelnice Igor Belas. Ovo je sudbonosno jedno od najvažnijih izbora u povijesti grada Pule. Ne mogu si objasniti da bi naredne 4 godine ovaj grad stagnirao, da ne kažem propadao, ali izbora imamo. Izbor imamo, izađite na izbore i pokažite da ste poležani u pravom smislu.